Ja ću vam još jednom ponoviti. Nećemo mi nikoga tjerati da on glasuje za ovu odluku. Mi ćemo se mi dovoditi u situaciju da oni kažu da mi njih pritišćemo i da je nama to jako važno, jer želimo, ne znam, imati neku korist zbog predsjedničkih izbora. Ovo je korisno za Hrvatsku. Donijeti tu odluku je važno i korisno za Hrvatsku i za hrvatski narod. I neka ljudi budu svjesni. Mi smo dio jednog geopolitičkog prostora koji je nestabilan. U našem susjedstvu je nekoliko zemalja koje su vrlo bliske sa Rusijom. I mi ne znamo što će donijeti idući mjeseci, iduće godine. Nama je interes, kao zemlji koja ima povijest sukoba sa svojim susjedima, imati čvrsto zaleđe. Zaleđe nam čini upravo NATO savez. Zato smo ušli u NATO savez. Ne zato što je to neki hir, nego zato što je to jamac sigurnosti. U ovome trenutku poigravati se s time je neozbiljno i neodgovorno. I to ozbiljan političar ne radi. A oni koji će dizati ruku ili glasovati u Hrvatskom saboru stiskom gumba, neka dobro promisle što čine i kako će ih povijest pamtiti. Ovo jednokratno što će imati možda neku malu političku korist. Ok, ali dugoročno. Napravit će pogrešku kao što je SDP napravio pogrešku 1991. 25.6. Pa ja bih podsjetio da je SDP pokušavao dovesti i članstvo u NATO na referendum. Ne znam ko se sjeća, ima tu puno mladih ljudi, ali neki se sigurno sjećaju, mi malo stariji i iskusni. Pa je nekoliko dana prije ulaska u Europsku uniju donesen zakon, poznat Lex Perković. Dakle, imao je SDP trenutaka u povijesti kada je donosio jako loše odluke kada je bila u pitanju Hrvatska država. Sada čine istu pogrešku. Zašto to čine? Po meni, zato što su politički neodgovorni i jer nemaju hrabrosti otrgnuti se iz Milanovićevog zagrljaja.